Lijepi pozdrav iz Sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Dakle, aktualna tema već mjesecima, može se reći, jesu respiratori i to oni malinini. Evo, jedna od posljednjih informacija jeste da se Federalna uprava civilne zaštite okomila, jeli da se tako izrazim, i na doktora Karlovića, šefa anestezije iz Sveučilišne kliničke bolnice Mostar, zato što je kazao da ne želi prihvatiti ove respiratore, odnosno ne želi nijednog svog pacijenta staviti na te respiratore. E pa o detaljima upravo razgovaram sa doktorom Karlovićem. Prije svega, hvala za ovo izdvojeno vrijeme, znam da imate puno posla. Pa evo da odmah u glavu krenemo. Kada su i stigli ti malinini respiratori, kazali ste da ih ne želite prihvatiti. Zašto? Na prvom, znači, respirator je uređaj koji mora biti visoko sofisticiran, nije to balon samopušući, nego je daleko više od toga. S obzirom na moduse ventilacije koji je aparat nudi malina, znači to su transportni respiratori, mi imamo daleko bolje transportne respiratore, znači i od Regera i od drugih firmi koji nama služe, a nas služe sigurno bolesnicima za liječenje jedinici intenzivnim kojim se mi bavimo. COVID-19 je prvenstveno, znači, respiratorna bolest i zato su nam tu potrebni najsofisticiranija oprema. Ako želimo bolesniku omogućiti asistirane moduse ventilacije, a u ovome oboljenju, znači, jedno od dva ta sustava su, znači, i CPAP, znači, i visoki, znači, protok, kao i sama CPAP maska, značajno da tim aparatima mi to ne možemo ostvariti. Iz toga smo razloga u prvome, znači, mome obraćanju javnosti rekao da mi nemamo potrebu za tim respiratorima. Ja nijednom slučaju nisam, što oni sada imputiraju cijelo vrijeme, rekao da su ti respiratori smrtni. Ti respiratori imaju svoju funkciju i sigurno, a ne u jedinicama medicinskog liječenja i kod ovakvih bolesnika. Znači, to bi volio da ostavi za one koji su takvu izjavu dali i na one političare koji jednostavno žele da u tom smjeru skrenu pažnju od onoga što sve iza respiratora se krije. Bolesnici su nama najbitniji na prvom mjestu i ja ću sigurno stati u svakom trenutku i moje kolege ovdje, znači nisi to samo moje mišljenje, to se potvrdilo, znači, i od mojih kolega na prvome mojoj izjavi, a i sada ovo anonimno pismo u Sarajevu, zar nije potrebno jedan glas, zar je potrebno nešto pisati anonimno? Anonimno se piše kad je vlast u pitanju. Znači, ljudi se boju za svoju egzistenciju i sigurno da treba probuditi javnost i da shvati u kakvoj situaciji mi medicinski djelatnici radimo. Ja i sada i ovaj put ističem da su djelatnice, neću reći heroji, nego jednostavno osnovni čimbenik i u naučnom dijelu i istraživačkom dijelu u Bosni i Hercegovini kao i svagdje u svijetu. Kad bi mi čekali političari da oni sve odluke donesu, ja ne znam gdje bi mi bili sada. Oni su i sada ovaj put pokazali svoje pravo lice i neka mi to na čast. A ja ako trebam odgovarati, ja ću i odgovarati časno i pošteno kao što se sada obavljaju svoj posao. Evo, spomenuli ste kolege političare, ćemo ostaviti nešto malo za kasnije. Dakle, niste vi jedina osoba, jedini liječnik koji je iznio negativno mišljenje ovim malininim respiratorima i kao javnost je upoznata i to su liječnici iz kliničke bolnice u Sarajevu. To isto tako kazao i ravnatelj bolnice u Tuzli. Međutim, jedino je federalna uprava se nekako kazali su da će podignuti tužbu protiv vas zato što širite paniku. Kako vi to komentirate? Pa ja bih rekao da oni prvo ne znaju što je definicija panike. Jedan ljudski život je bitniji od sve panike. Znači, oni prvo ne znaju što je strah. Da jednom dođu i da vide kako naši bolesnici dišu, kako im je teško, onda sigurno da bi puno trezvenije razmišljali svojom glavom. A očito da ovdje da stručna osoba koja je učestvovala u svem ovome bila je podvrgnuta političkoj strukturi, a ne strukturu stručnosti anestezijolozima, intenzivistima koji sada nose većinu posla u ovim ustanovama. Svjedoci smo u stvari da od prvog dana pandemije političari su postali popularni, odnosno oni daju izjave kako bi se trebalo postupati, kako bi se trebalo liječiti od COVID-a. Kako vi kao stručna osoba, kao osoba koja je ovdje 0,24, kako možete prokomentirati jesu li liječnicima ruke svezane s obzirom na pa evo usudit ću se reći, sramotne poteze političara? Pa svi oni vole da donose mjere, ali vidjeli smo i sami sa njihove strane koliko sami ti političari su te mjere ispoštovali. Znači, svi žele, ali niko ne želi odgovarati. Mjere će donijeti, ali neće odgovarati za njih. I to je jednostavno stanje kako u Bosni i Hercegovini vlada. Znači, oni straže sada, ne znam od koga, da riješe ovu situaciju, a sami su je doveli ovu situaciju, znači počeo od respiratora, pa nadalje mi smo svjesni nisu u stanju da samo cijepljenje sprovedu, čime sigurno respirator bi bilo nešto zanemareno. U ovoj situaciji bavi se trivialnošću,
a ne bave se znači pravim problemima. Nek se okrenu malo u bolnici svojim djelatnicima i sigurno će biti puno bolje nama djelatnicima nego što je do sada gledajući na nas. Daleko imaju veće plaće. Nije red da mi sada govorimo o plaćama, ali vrijednosti u društvu su sigurno poljuljani i vidimo koliko mladi napuštaju odnose iz naše, znači iz ovako prelijepe zemlje vani. Ja nisam vidio nijednoga političara da je otišao. Vjerojatno ni neće, a zato što im je očito ovdje dobro. A kaže doktor, jeste li od trenutka kada su stigli malinini respiratori, jeste li u jednom trenutku bili pod pritiskom vi osobno ili čelništvo bolnice da se moraju koristiti ti respiratori? Mi smo više navrata, znači od broja naših respiratora koje mi raspoložimo, pa do toga da mi te prihvatimo respiratore, sigurno da smo bili pod pritiskom. Znači jednostavno se na sve načine od njihovog nekoga skladištenja da nemaju nigdje uskladiti pa da na jedan potajan način uđu u ovu kuću, znači sigurno smo svi imali. A kako onda komentirate činjenicu da očito nijednoj bolnici ne odgovaraju ti respiratori, što su jasno i glasno rekli ravnatelji pa liječnici, osim jednoj bolnici u Sarajevu? Kako je to moguće? To trebate pitati njih u Sarajevu. Prvenstveno, znači, djelatnike ja cijenim i jedan dio političara i većinu jaka naših kolega liječnika. Znači, ni svi političari nisu isto, ne mogu se isti koš staviti kao ni svi liječnici. Znači, njihova je šutnja sigurno bila protkana određenim političkim pritiscima, da nisu smjeli reći ono što su željeli i što su mislili, i sada je to jednostavno došlo u jednom trenutku da su vidjeli rezultat toga i da taj rezultat ne smije se više zanemariti. U jednom intervju kazali ste da ne želite ni jednog svog pacijenta staviti na taj respirator. Ostajete pri tome? Ja sam pogrešno je prvo kad kažete svoga bolesnika. Znači ja sam ovdje samo jedna karika u tome svemu. Znači moje kolege, anestezijolozi koji mi imamo ovdje sada dovoljan broj, ali mu uvijek nedostaje jer ovo je jedno najcijenjenije i najvrijednije i najplemeniti zanimanje. Znači, ali toliko je podcijenjeno u ovome društvu. Tek sada donekle dolaze do izražaja koliko su vrijedni i koliko mogu pomoći običnom čovjeku. Znači ja ne mogu taj biti da kažem ja ne želim. Ja jednostavno želim svome bolesniku dobro, da ne znam što može pomoći svoj bolesniku, ja ću njemu učiniti. Znači i to korištenje respiratora, mi danas nismo imali potrebe za njima i volio bi da nikada ne budemo imali potrebu za njima. Dok imamo naše respiratore visoko vrijedne, naši će bolesnici dobivati ono što je najvrijednije. Znači ne može nešto biti skupo ako je korisno. A očito da ovdje je velika razlika između vrijednosti i cijene koje je plaćeno za njih. Nek se strukture bavi s tim koji su odgovorni za to. Mnogi postavljaju pitanje koliko je u stvari učinkovit taj respirator, jer opet kolaju priče tko dođe do respiratora gotovo da neće preživjeti. Pa evo da kažemo par od njih tehničkih informacija s koliko respiratora raspolaže Sveučilišna klinička bolnica Mostar i uistinu evo koliko ljudi je uspjelo biti izliječeno poslije respiratora ili respiratorom. Mi moramo prvo razlikovati da je respirator podrška, znači našoj mehaničkoj, znači ventilaciji pluća, i sigurno da u svakom trenutku treba bolesniku omogućiti podršku asistirane oblike ventilacije, znači njegov broj respiracija i njihovu dubinu, znači onaj volume koji mu udahnuti, i zato su respiratori nužno znovu u ovoj situaciji, ali bez njih ne možemo. Znači uz respiratore ide mnoštvo i druge visokovrijedne opreme u asistiranom disanju i zato mora biti oprema visokovrijedna, znači to su naši perfuzori, to su znači infuzori, znači rengen aparati, znači aparati za akutnu dijalizu, i u ovom trenutku ne smijemo zaboraviti nikada visoko obrazovano osoblje kao i visoko educirani srednji kadar. Bilo oni da su znači moji anesteziološki tehničari, medicinsko osoblje u intenzivima, od laboranata, znači fizioterapeuta gdje su nam izuzetno, znači oni pomoći mikrobiologa, farmaceutike, znači sve to visoko vrijedna oprema i visoko stručni ljudi koji trebaju u ovu situaciju da moguće jedan maksimum u preživljavanju bolesniku. Tako da bi respiratori koji ste malo prije spominjali više, mislim da nemaju nikakvo mjesto u ovakvim ustavama. Oni mogu služiti za neke druge svrhe, ali sigurno u jedinicama medicinskog liječenja, u intenzivnoj medicini nemaju mjesta. Opet jedna optužba iz federalne uprave kaže niste vi kvalificirani da ocjenjujete te respiratore. Tko onda jest ako vi kao šef anesteziologije niste? Mislim da kvalifikaciju tehničku mi smo ti koji koristimo i sigurno da smo mi jedini možemo odlučiti da li taj respirator može našem bolesniku pomoći ili ne. Ja mislim da to najbolje znaju političari, pa neko ne dalje sudi o tome. Ja nijednog političara nisam vidio u zaprežnim kolama, svi se vozaju autom, iako jedno i drugo prevozi od točke A do točke B. A koliko SKB u ovom trenutku ima respiratora, jesu li u ovom trenutku dostatni?
Mi imamo dovoljan broj respiratora i potrebe koje su do sada bile za njima smo udovoljili. A kažete, jeste li u kontaktu sa drugim liječnicima, drugim bolnicama, dakle nije COVID koji je skoncentriran samo na jedno mjesto i jednu državu, već cijeli svijet. Jeste li u nekom svakodnevnom kontaktu sa kolegama iz Sarajeva, Tuzle, Banja Luke ili bilo gdje, imate li neku komunikaciju kako oni rade, kako vi radite, možda razmjenjujete neka iskustva? Suradnje, znači djelatnika i sa odjelom u kojem se ja, znači pročelnik je svakodnevna, ne od samo od COVID-a, nego od prije COVID-a. Znači nema sigurno institucije u Bosni i Hercegovini, znači u Sarajeva, Tuzle, Banja Luke, znači Zagreba, Majo klinike, znači svakodnevno gdje se i danas kažemo webinari održavaju, gdje se svakodnevno nova usvajanja, što se tiče liječenja, postupaka sami, naša razmišljanja njihova, gdje se iznose pojedinačni problemi bolesnika i na jedan zajednički način se pokušava riješiti, što na osnovu njihovog sigurnog iskustva i našega da vidimo kako možemo bolesniku pomoći. I evo za kraj još jedna poruka našim gledateljima. Ja bih rekao da moramo, sve je priroda pobjedila, pa će ovaj put strpljenje, a političari će živjeti i proživjeti i poželim im samo jedan ugodan život kako sam učio do sada, iako među njima ima pošteni i ovim pošteni bih to poželio. Hvala vam još jednom. Hvala lijepa, doktore. Hvala još jednom. Evo Elvire i dragi gledatelji, čuli ste doktora Karlovića, njegovo mišljenje i o respiratorima i o cjelokupnoj situaciji, naravno odnosu politike prema COVID-u. U ovom trenutku činjenica je da malinini respiratori očito su dovoljno dobri samo za jednu bolnicu u Sarajevu, dok su svi ostali liječnici rekli da za bolnicu ne, ali za neki transportni dio da. Toliko za ovo uključenje, vjerujem da ćeš ti sada imati još puno pitanja, ali naravno sa nekim drugim gostima.